A altruizam i humanost se za vrijeme praznika uvijek ističu kao željene i neophodne ljudske vrijednosti i vrline, tako u Bosni i Hercegovini potrebno svih 365 dana. Ali posebno na Božić su upriličeni mnogobrojni božićni bazari. Više u prilogu Zuhre Homarac. Decembar je mjesec darivanja. S nestrpljenjem dočekujući najradosniji blagdan u godini, pripadnici katoličke vjeroispovijesti i prije zvanične zime, snijega i Božića organiziraju humanitarne bazare kojima se oni najmlađi posebno raduju. Ovoga puta prvi smo posjetili onaj u Kreševu, gdje su dječica osnovne škole dr. Boris Ćorić izložili radove koje su marljivo pripremali na sekcijama i časovima likovne kulture. Otkrili su nam i kakve to posebne osjećaje u njima budi Božić. Izlažemo razne božićne ukrase koje smo pravili svi učenici iz osnovne škole i niži i viši razredi. Pravili smo od različitih materijala, na primjer i od tijesta. Od tijesta smo pravili janje, to je božićni ukras koji najčešće izrađuju bake sa svojom djecom i lijepi ukras. To je za mene najradosniji blagdan i mislim da s njim dolazi mir, ljubav i sreća. Svi smo davali svoje ideje, na kraju smo te ideje sve sklopili i napravili smo različite ukrase. Božić je za mene najradosniji blagdan, donosi nam mir i ljubav i veselje i radost. Mi slavimo advent na način da ne zaboravimo tradiciju, da prezentujemo ovu djecu kreativnosti. Dolaze roditelji, dolaze pučanstvo, dolaze kupovati ove radove. Pošto smo mi jedina škola u BiH koja imamo tri vjeronauka, želimo da i svi narodi, sve tri naroda, i judaizam, i islam, i katoličanstvo, osjete šta znači advent, šta znači Božić. Za nas je to nešto veličanstveno, to je jedini blagdan, najveći blagdan u nas katolika. Ništa manje značajan bazar u veseloj i opuštenoj prazničnoj atmosferi i ugodnom druženju upriličen je i u katoličkom školskom centru na stupu u Sarajevu. Djeca viših i nižih razreda imali su priliku družiti se sa svojim prijateljima i uživati u svježim, ukusno spremljenim delicijama. No ono što nas je posebno zanimalo je... Na koji način ti dočekuješ najradosniji blagdan Božić? Pa kitim li jelku sa roditeljima, svakome čestitam i kažemo sve najbolje. Tako što kitim jelku, pravim kolače s roditeljima, čestitam svima i družim se. Mi pravimo ukrase, kolače pravimo, ukrašavamo boru za Božić i postavljamo jaslice. Koliko su ovakvi bazari važni, posebno u ovim vremenima, te koliko je značajno probuditi svijest o potrebama drugih kao i o humanosti, objasnila nam je vjeroučiteljica Katoličkog školskog centra Magdalena Trgovčević. Nalazimo se u vremenu došašća, vremenu priprave za Božić, vremenu kada smo više osjetljivi na potrebe drugoga. Mi kroz ovaj božićni bazar želimo kod naših učenika buditi taj osjećaj za drugoga i tako poslati poruku da sreća naših bližnjih itekako ovisi o našem odnosu prema njima. Zajednica hrvatskih studenata Pleter također je organizirala prvi božićni sajam humanitarnog karaktera. Njeni članovi pripremili su mnogobrojne rukotvorine i slatke zalogaje koje su izložili ovom prilikom, a sva prikupljena sredstva donirali su Caritasu. I drago mi je evo zapravo što mogu sudjelovati kao članica zajednice hrvatskih studenata Pleter, koja također djeluje tek od prošle godine u Sarajevu. Ideja, ne treba o ideji puno razgovarati, dovoljno je da se svaki dan osvrnete samo oko sebe i vidite koliko je ljudi zbilja u potrebi, koliko je zavladala neimaština u našoj zemlji. I evo, vrijeme je blagdana, kako božićnih, tako i novogodišnjih, i nastojimo dati na ovaj način svoj doprinos kako bismo evo tim ljudima barem malo uljepšali te blagdane.
Neka radost ovog blagdana unese mir, humanost i toleranciju u vaša srca, jer Božić nije doba godine, Božić je osjećaj.